Xilon izvozi 100% svojih proizvoda i usluga u inozemstvo, u zemlje Europske unije, u Koreju, Japan i Sjedinjene Američke Države. Prošle godine dobili smo Teslino zlatno jaje, prvu nagradu na Vidijevom Innovation natječaju. Ta nagrada nam je puno pomogla, povećala je prisutnost Xilona u hrvatskim medijima, što nam je bilo pogotovo značajno prošle godine jer smo povećali broj zaposlenih u tvrtki i danas nas ima oko 30. Zlatno teslino jaje koje smo u konkurenciji akademskih institucija osvojili prošle godine omogućilo nam je učvršćivanje prepoznatljivosti na području istraživanja inteligentnih robotskih sustava i omogućilo nam je kontakte sa partnerima u prvom redu iz industrije. Podržavamo ovakve projekte i zahvaljujemo se Vidiju. Vidi Innovation nagrada pomogla nam je u promociji tvrtke i naših proizvoda, što je rezultiralo afirmacijom sustava Mobilisys kao prepoznatljivog brenda na području razvoja hardvera i softvera. U protekli godinu dana doživjeli smo veliki porast broja klijenata kao i zanimanjem stranih investitora u naš proizvod. Između ostalog, naši proizvodi su plasirani na strana tržišta Njemačke, Austrije, Turske, Nizozemske i Kuvajta. Ljudsko znanje je ključan ekonomski resurs, a ovakvi događaji su nužni za osvještavanje važnosti ideja inovacija kao i pojačavanja hrvatskog izvoza.